Petrinović. Davore, molim te dođi ovdje na binu. Molim medalju. Davore, čestitke. Imamo medalju za treće mjesto, dobit ćemo i majicu. Tu će biti i majica iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Evo ga, gradonačelnik uručuje treće mjesto za Davora Petrinovića. I poklon bon talosoterapije. Nadam se da će to dobro iskoristiti poslije ove trke. Najbolje će dobro doći jedna lagana rehabilitacija. I ovdje majica iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Srce. Još jedan veliki pljesak, treće mjesto, Davor Petrinović. Drugo mjesto, Vinko Zaninović. Gdje je Vinko? Evo i guvernanta plješće ovdje. Vinko, dođi ovdje. Kaže Vinko, tražimo te prvi puta, drugi puta i treći puta. Vinko je spisao. Evo tu. Evo, gradonačelnik se možete vidjeti da se tu medalju zaustavimo, da ovoj trima stavimo. Daje nam je Vinko ovdje. Znači pozivamo za drugo mjesto Vinko Zaninović. Mislim da je Vinko nastavio trčati prema Lovranu, ali nema veze, sad čuvat ćemo njegovu medalju. Još jedan veliki pljesak i za Vinka. Prvo mjesto, Klemen Maroz. Ovo je bilo kratla ljotka, samo tako reći. Neću ništa komentirati, s obzirom da ti na glavi piše Iron Man, onda znamo koliko je sati. Čestitke, pljesak, evo medalja, gradonačelnik daje uručuje medalju. Molim vas, veliki pljesak, prvo mjesto današnje trke 5 km. Ovo je zapravo možda najvažniji dio, zato što je ova prva trka sama. A rezultat je bio 4:05. To je nešto krivo što piše. Je moguće? Je. Tempo 19 minuta 11 sekundi. Ja mislim da je to bila neka greška. Bravo, veliki pljesak! Veliki pljesak za Davora, Viktora i Klevena. Čestitke, bravo! A sada krećemo i na naše žene. Ravnatelju, krećemo sa trećim mjestom, a to je Maja Klen. Maja je istrčala, a još da se i razgibala na Slatini, mislim da je bilo puno bolje. Evo gradonačelnik uručuje medalju. Majno vrijeme je 24 minute 37 sekundi, mislim da je bilo možda na sljedeće godine će biti 20 sekundi kad se razgibaš. Maja je sramota za muški rod. Previše, 24 minuta. Molim vas, veliki pljesak za Maju, njezino vrijeme je 24 minute 37. Drugo mjesto je Sanja Komlenić. Pozivamo Sanju Komlenić, njezino vrijeme 24 minute 19 sekundi. To se njih dvije namjerno dogovarale. Sanja, čestitke, evo gradonačelnik uručuje medalju za drugo mjesto. Molim vas, veliki pljesak za Sanju. 24 i 19, njezini 5 km ovdje u Opatiji. I prvo mjesto danas, osvajačica. Trčimo za srce našeg, mogu reći jednog, neću reći maratona, ali vrlo vrednog maratona. Za srce prvo mjesto je Veronika Erlić. wow, 22 minute 53 sekunde. Veronika, 22 minute 53 sekunde. Osvaja prvo mjesto danas. Medalja od gradonačelnika. Koliko medalja, ne znam kud bi se okrenula s koje strane. Pa pusa, pa medalja, pa poklon, pa ja stigao tu, pa gradonačelnik, pa... Molim vas ovako, veliki pljesak prvo za našeg gradonačelnika, za našeg šefa Beršića koji ovdje odludio ima broj 1, još uvijek stoji i dobio je medalju za sudjelovanje, ali bitno je sudjelovati. Znači ovako imamo pobjednike, a to su Davor, Vinko i Klemen. Još jedan veliki pljesak za muški dio trkačkog tima, a cure Maja, Sanja i Veronika. I Hana. Hana je trčala, Hana će trčati sutra. Prek sutra. Odlično, hvala vam lijepo, hvala što ste došli u Opatiju, vrijeme nas je poslužilo. Hoćemo za sam kraj, šećem na kraju, ravnatelju. Rekli smo da ćemo druge godine ponoviti, da ćemo podebljati malo vježbati do druge godine. Klinci će doći druge godine. Da. Kardijalci možda. Jedna trkica, 500 metara, kilometara i to je to. Da. Vidimo se opet.
Hvala vam što su došli u velikom broju, dobrodošli još jedan u Opatiju.